prenijeti na grad Zagreb. Iva i Dajana, Dajana i Iva su eksperti još u svojim područjima koje će one same navesti. I ono što nam je tu ključ, one su pokazate da je Most Zagreb sada već postao rasadnik ženskih lidera i da ćemo raditi na razvoju, dakle, ženskih potencijala, ženskog liderstva, ali ne samo ženskog, nego svih onih koji imaju talente da se ostvare unutar Mosta Zagreb. To je također pokazatelj da smo u zadnje vrijeme, dakle, prikupili jako puno sposobnih mladih ljudi, od primjerice ljudi kao što su Iva i Dajana, do doktora znanosti, do ljudi koji su stručnjaci u svojim područjima, koji su intenzivno radili na programu, na rješenjima i svemu onome što smo nudili i što nudimo građanima grada Zagreba. No evo više o onome što su...